Što je bolje postaviti na krov? Crijep ili lim? Oboje imaju svoje prednosti i mane, pa prođimo kroz neke od njih. Crijepovi su puno manjih površina i poslagano ih je više, jedan do drugog. Lim ima puno veće ploče, te će se s manje komada prekriti veća površina krova. Glineni crijepovi puno su teži od lima. Kvadrat lima iznosi otprilike 4,5 kg, ovisi od kojeg je metala napravljen, bakar, aluminij, cink ili cink. Dok težina metra kvadratnog glinenog crijepa iznosi oko 40. Kilograma. U slučaju kiše, ako na ravnom krovu imate crijep očekujte da će nakon nekog vremena početi prokišnjavati. Kod limenog krova to nije problem jer su ploče spojene na drugačiji način i 100% se osigurava od prokišnjavanja. S druge strane, limeni krovovi imaju potencijalni problem stvaranja buke od udara kišnih kapljica ili tuče o krov. U slučaju olujnih vjetrova često možemo vidjeti kako lim leti s krovova. Razlog tome je što se lim preplitko učvršćuje s običnim čavlima u drvo koje se tako raslojava. Kada su u pitanju limeni krovovi, učvršćivanje na konstrukciji mora biti obavljeno uz pomoć vijaka po principu jedan val, jedan vijak. Tako učvršćen limeni krov dugo će potrati i vjetar ga ne može otkinuti. Lim može doći u više boja dok crijepovi najčešće dolaze tradicionalnih ciglenih crvenih boja. Za više informacija o tome u kojem slučaju je bolje odabrati crijep, a u kojem lim, posjetite Bauštela